Evo, ja vas sve pozdravljam. Evo, na početku ću odmah reći da je grad Đakovo jedan od rijetkih gradova, posebice u Slavoniji, koji je realizirao, a među prvima i započeo projekt energetske obnove, prvo dakle obiteljskih kuća, a zatim krenuo u projekt energetske obnove zgrada kolektivnog stanovanja. Do ovog trenutka riješene su 3 zgrade, a ove godine, i želimo dakle i nastaviti taj projekt, ove godine će još 10 zgrada potpisati ugovore za energetsku obnovu tih zgrada kolektivnog stanovanja. Ukupna vrijednost obnove tih 10 zgrada je 8,1 milijun kuna, od toga je gotovo 5 milijuna kuna bespovratnih sredstava Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a napominjem da je projektna dokumentacija vrijednosti oko 600 tisuća kuna bila bespovratna i da smo evo osigurali kroz svoje trgovačko društvo koje je upravitelj tih zgrada kolektivnog stanovanja, osigurali besplatnu projektnu dokumentaciju za sve stanare. Ono što mogu najaviti da evo pozivam i druge stanare da što prije krenu u ovaj projekt energetske obnove, jer na taj način prije svega grad dobiva i novi ljepši izgled, obzirom da su to zgrade koje su građene tamo 70. godina prošlog stoljeća, da energetskom obnovom osiguravaju sebi veći standard života u tim zgradama, ali isto tako dolazi i do same uštede u njihovom održavanju tih zgrada, uštede u samim računima koji dobivaju za energente, i da prije svega na taj način ne koriste dakle neka dodatna sredstva, obzirom evo da smo uspjeli osigurati izrazito povoljne kredite koje sami građani kroz sredstva svoje pričuve sudjeluju dakle u obnovi tih zgrada. Ono što mogu najaviti ispred grada Đakova, da već ove godine krećemo u izradu projektne dokumentacije za 3 dječja vrtića ovdje na području grada Đakova. Dječji vrtić Vila, dječji vrtić u Luke Botića i dječji vrtić ovdje u Mažuranićevoj ulici. Također, želeći dakle energetski obnoviti i same dječje vrtiće i omogućiti evo najmlađim stanovnicima grada Đakova bolje uvjete u samim dječjim vrtićima. Ono što već sada mogu najaviti, da ćemo evo do početka tamo prvog mjeseca imati te projekte koje ćemo prijaviti i na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, kao i na same europske fondove. Ovdje je omjer što se tiče same projektne dokumentacije da sam fond sufinancira 85% same projektne dokumentacije, a 60% dakle same radove. Ostalih 40% riješit će se kroz sam dječji vrtić, sama sredstva pričuve dječjeg vrtića, ali isto tako i kroz proračun grada Đakova. Također, želeći stvoriti bolje uvjete dakle i u samom gradu, isto tako i u samom dječjem vrtiću, evo već ovih dana, a o tome će biti jedna posebna preskonferencija, obzirom da je grad nabavio novih 8 dječjih igrališta, dakle krenut ćemo i u zamjenu dječjih igrališta na području evo grada Đakova, ali isto tako i prigradskih naselja. Evo, zahvaljujem. Hvala. Evo, kao što je rečeno, znači Univerzal upravlja sa 64 zgrade višestambenog stanovanja.
gdje od te 64 zgrade mi smo za čak 55 zgrada izradili prvo energetski certifikat. Energetski certifikat koji je, za koji je pola novaca osigurana su bespovratna sredstva. Znamo da bez energetskog certifikata nema ni iznajmljivanja stanova, nema ni prodaje, kupoprodaje stanova, ali ni upisa stanova u zemljišne knjige. I upravo iz tog razloga je riješen taj dugogodišnji problem. Druga faza je bila faza izrade projektne dokumentacije. I u toj fazi izrade projektne dokumentacije mi smo za 20 zgrada, više stambenih zgrada kolektivnog stanovanja, izradili projektnu dokumentaciju. Ta projektna dokumentacija, kako je rečeno, iznosi negdje oko 600.000 kuna i stanare nije koštala niti jedne jedine lipe. Znači, za 20 zgrada izrađena je cjelokupna dokumentacija i stanare nije ništa koštala. Temeljem te dokumentacije mi smo krenuli u obnovu zgrada. Prvo su obnovljene prve tri zgrade, a to je zgrada u Splitskoj ulici broj 20, zgrada na Vijencu kardinala Alojzija Stepinca broj 3 i broj 13. Vidite i sami kakve su te zgrade, da su one visoko kvalitetno obnovljene, sa novom ovojnicom, novom fasadom, novom stolarijom, novim krovištem i samom novom energetskom ovojnicom. I prema prvim rezultatima i prvim izračunima koji imamo prema stanarima tih zgrada, prema prvim njihovim mjesečnim računima, a to je da im se, da su im se računi za energente koji su imali u odnosu na prošlu godinu, da su im se oni prepolovili. Šta to govori? Govori da onaj dio sufinanciranja koji su oni, koji oni imaju kao povećanu pričuvu, da se taj dio u cijelosti kompenzira sa nižim računima za energente. I stanari su, kada to povežemo, onda vidimo da su stanari uz pomoć ovih bespovratnih sredstava dobili znatno veću vrijednost njihovih kvadrata, koje prema procjenama sudskih vještaka su između 100 i 200 eura po kvadratu, im je veća vrijednost grada. Grad je dobio ljepšu vizuru, bolju estetiku, oni su dobili ugodniji boravak i samim time su smanjili, prepolovili račune za energente. Na tragu tog pozitivnog primjera mi smo sada krenuli i u daljnji postupak energetske obnove i taj daljnji postupak energetske obnove je uključivao apliciranje na nove natječaje. Shodno tome, mi smo, nakon što smo izradili projektnu dokumentaciju za navedene zgrade, krenuli sa apliciranjem na natječaj Ministarstva graditeljstva na sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj. Znači, ovo uz sufinanciranje projektne dokumentacije od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, sljedeći naš projekt je projekt koji upravo vam predstavljamo, a to je energetska obnova 10 novih zgrada u gradu Đakovu, ukupne vrijednosti 8 miliona kuna, od čega je 5 miliona kuna bespovratno. Tomu treba nadodati izradu projektne dokumentacije i certifikata u iznosu 600.000 kuna bespovratno. Ovo je jedan europski natječaj i ovo će biti europska sredstva koja će biti povučena od strane Univerzala i grada Đakova u korist stanara. Bitno je naglasiti da se i učinak za stanare, udio bespovratnih sredstava, da se on povećao. Da je prije bio 40% bespovratnih sredstava za samu obnovu, a sada je 60% bespovratnih sredstava. I onaj udio koji stanari trebaju financirati, oni 40%, smo im osigurali putem dugoročnih bankarskih kredita, gdje ne daju niti svoju zadužnicu, niti mjenicu, niti hipoteku, niti bilo kakav instrument osiguranja. Što vjerujte, u današnje vrijeme kada banke gledaju krvnu sliku svakog čovjeka prije nego što odobravaju kredit, je uistinu jedna pogodnost gdje stanari samo kao garanciju trajni nalog pričuve daju za samu otplatu kredita. Cilj je prepoloviti potrošnju energije na godišnjoj razini i to je uvjet samog apliciranja na fond. Ono što je bitno naglasiti, a to su sljedeće zgrade kreću u energetsku obnovu putem ovog Europskog fonda.
To je zgrada na vijencu kardinala Alojzija Stepinca broj 2, na vijencu kardinala Alojzija Stepinca broj 7, broj 24, Augusta Cesarca broj 6-8, Palmotićeva broj 1, Ljudevita Gaja broj 2, na vijencu kardinala Alojzija Stepinca zgrada broj 28, broj 20, broj 22 i na vijencu kardinala Alojzija Stepinca zgrada broj 6. Na taj način naglašavam da je samo apliciranje na fond otvoreno do 16. siječnja. Mi ćemo u cijelosti kao upravitelj bez naknade izraditi projektnu dokumentaciju za navedene zgrade i aplicirati na fond kako bi što prije mogli započeti radovi na samim zgradama. Podsjećam i sve ostale stanare koji se još nisu prijavili za navedeno sufinanciranje da se prijave i da zajednički izgradimo ljepši, uredniji, čišći, urbaniji grad. Na taj način potičemo ne samo nove vizure grada, ljepše, urednije Đakovo, nego na taj način potičemo i građevinsku operativu i građevinski sektor. Naglasit ću da je Univerzal samo prošle godine povukao preko 2,5 miliona kuna bespovratnih sredstava na temelju energetske obnove i ekološke osviještenosti. I da na taj način da se taj novac opet zadržao u gradu Đakovu, jer sama građevinska operativa koja je izabrana na temelju javnog natječaja je i iz grada Đakova. Da smo na taj način podigli i građevinsku operativu, i obrtničke radove, i stolarske radove, i tesarske radove, i sve one pripadajuću izgradnju koji se odnosi i na krovopokrivačke radove, fasaderske radove, proizvodnju PVC stolarije i na taj način podigli i samo zapošljavanje u gradu Đakovu. Želim naglasiti da se udio sufinanciranja za stručni nadzor nad izvođenjem radova kao i za arhitektonski nadzor nad izvođenjem radova penje do 85%. I na stanarima je da osiguraju samo 15% financiranja za navedenu investiciju što se tiče tog papirnatog dijela. Naglašavam da, kao što je gradonačelnik rekao, da u sklopu ovog projekta i u sklopu ovog natječaja, budući da imamo iskustva već sa apliciranjem na navedeni natječaj i samim odobravanjem sredstava, da će se shodno tome izraditi i projektna dokumentacija za vrtić u Botićevoj, za vrtić Vila i vrtić Mažuranac. Ono što je bitno naglasiti, a to je da je prioritet upravo vrtić na Vili, gdje je projektni zadatak i obnova krovišta, fasade, stolarije, nova LED rasvjeta te cjelokupna obnova unutrašnjosti vrtića. Na taj način dječji vrtić Đakovo će zaživjeti puno ljepšim, ugodnim sjajem i na taj način pružiti ugodni boravak djece. Uz naglasak da je u gradu Đakovu 25% povećanje broja djece u dječjim vrtićima. A rezultat tog povećanja broja djece u dječjim vrtićima je i svakako 10% veća stopa zaposlenosti u gradu Đakovu u odnosu na prethodnu godinu. Znači, ne samo da se smanjuje stopa nezaposlenosti, nego se stopa zaposlenosti povećala i na temelju te povećane stope zaposlenosti, kada ljudi jednostavno idu raditi i imaju potrebu zaostaviti djecu na čuvanju, rezultat toga je i 25% povećanje broja djece u vrtićima i grad Đakovo spremno dočekuje i želi nastaviti taj kontinuitet rasta broja djece u dječjim vrtićima i zato kreće u navedenu energetsku obnovu. Bitno je naglasiti i za ostale stanare zgrada da ukoliko se odluče da oni mogu aplicirati ne samo na izradu energetske ovojnice, na izradu nove stolarije, novog krovišta i novih pročelja, da ovo sufinanciranje uključuje i izgradnju liftova koje se također sufinanciraju, izgradnju dizala za invalide, izgradnju nove štedne LED rasvjete u unutrašnjim, jel da, zajedničkim prostorima koje koriste svi stanari. Na taj način
ćemo doprinijeti energetski učinkovitom funkcioniranju i održavanju samih zgrada s jedne strane, a s druge strane trajno smanjiti račune stanarima i za onu zajedničku potrošnju struje i u stubištima. Isto se odnosi i na vrtić. I ono što također želim naglasiti, a to je da unapređenjem poslovanja Univerzala, da smo razvili projekt čišćenja i održavanja zgrada i da je navedeni projekt čišćenja i održavanja zgrada već prepoznalo 20 zgrada gdje Univerzal uz usluge upravljanja zgradama ujedno čisti i održava zajedničke prostore, stubišta, brine o zgradama, osigurava ih, prijavljuje štete, otklanja kvarove i istovremeno čisti snijeg i održava sam okoliš oko zgrada. To je jedna nova djelatnost Univerzala, gdje tvrtka ostvaruje dodatni prihod, gdje ostvaruje priliku za nova radna mjesta i na taj način se u gospodarskom smislu tržišno razvija pružajući usluge građanima onakve kakve oni zaslužuju. Po povoljnim, rekao bih i najpovoljnijim tržišnim uvjetima, gdje za svega 29 kuna, uključujući s PDV-om po stanu, vršimo sve navedene usluge.